Bosna i Hercegovina pokušava postati članica Evropske unije, a na tom putu je neophodna reforma pravosuđa u kojoj evidentno nazadujemo. Sud Bosne i Hercegovine ublažio je, tačnije ukinuo, skoro sve mjere zabrane za optužene u slučaju Dženan Memić. Alisa Ramić Mutap, Zijad Mutap, Hasan Dupovac, Muamer Ožegović i Josip Barić su sada slobodni ljudi koji se ne moraju jednom do dva puta dnevno javljati policiji. Jedina mjera zabrane koja je ostala na snazi je zabrana međusobnog sastajanja koja i dalje izuzima Mutape. Iako su prividno slobodni, oni još uvijek nisu oslobođeni krivice, a Dženanov otac Muriz ponavlja da se u slučaju uključila visoka politika koja nastoji zaustaviti slučaj i optužene osloboditi krivice. Za Fejs je govorio advokat porodice Memić Ifet Feragit. Optuženima u slučaju Dženan Memić ukinute su skoro sve mjere zabrane. Ovu informaciju za Fejs televiziju potvrdio je advokat porodice Memić Ifet Feragit. Koliko sam obaviješten, dakle, neke mjere zabrane, poput zabrane napuštanja prebivališta u odnosu na optužene, su ukinute. Međutim, ostale su i dalje mjere zabrane koje se odnose na zabranu međusobnog sastajanja, dakle, optuženih lica, kao i njihovo komuniciranje sa svjedocima u ovom predmetu. Moram naglasiti, dakle, ovo još uvijek nije pravosnažna odluka suda, obzirom da će tužilaštvo Bosne i Hercegovine sasvim sigurno izjaviti žalbu na ovu odluku. Optuženoj petorki ostalo je zabranjeno sastajanje sa svjedocima iz optužnice, kao i međusobno sastajanje. Međutim, ukidanje zabrane napuštanja mjesta prebivališta stvara nove bojazni. Ostaje mi samo da se nadam da niko od optuženih neće napustiti Bosnu i Hercegovinu i samim tim postati nedostupan sudu, dakle postati nedostupan organima gonjenja. Postoji li mogućnost da se to desi? Pa gledajte, ako je ukinuta mjera zabrane napuštanja i ako ne postoji mjera zabrane napuštanja Bosne i Hercegovine, onda takva mogućnost postoji. Međutim, ja kažem, ja se nadam da do toga neće doći. Relativno brzo ukidanje tih mjera zabrane napuštanja prebivališta, javljanja policiji, može biti signal i najava nekih još loših odluka, ali ja želim da vjerujem da se to neće desiti. Muriz Memić, komentarišući ukidanje mjera zabrane, kazao je da se sada uključila visoka politika i da idu na to da ovaj slučaj skroz zaustave. Kada je Ranko Debevec oslobođen, mogu i ovi biti oslobođeni od krivične odgovornosti, istakao je Muriz Memić, te dodao da će ono, ja i, uništiti Bosnu i Hercegovinu. Sve to što govori Muriz Memić je tačno, dakle ja sam njega detaljno upoznao sa svim mogućim pravcima u kojima može ovaj krivični postupak teći. Prošle sedmice tužilac Ćazim Hasanspahić potvrdio je informaciju da je jedan od zaštićenih svjedoka u ovom slučaju pretučen u istočnom Sarajevu. Tužilaštvo Bosne i Hercegovine dobilo je izvještaj MUP-a RS-a i tužilaštva u istočnom Sarajevu o okolnostima napada na zaštićenog svjedoka. Dostavljene su fotografije i snimak video nadzora s mjesta gdje je došlo do napada. Zbog zadobijenih teških tjelesnih povreda, zaštićeni svjedok proveo je nekoliko dana na KCUS-u. Prema pisanju medija, muškarac je bio u prijateljskim odnosima sa Zijadom Mutapom, ali zbog straha od odmazde zatražio je zaštitu. Ove navode za našu televiziju potvrdio je advokat Feragit. Potvrđujem tačnost toga da je svjedok brutalno pretučen od strane više naoružanih lica, čiji identitet je poznat tužilaštvu. Neki od njih su u određenim vezama i sa optuženima za zataškavanje ubistva Dženana Memića, ali ono što svakako najviše zanima i mene kao punomoćnika oštećene porodice, a svakako na prvom mjestu i tužilaštvo BiH, vjerujem i cjelokupnu javnost, jeste utvrđivanje okolnosti o mogućoj povezanosti napada na veoma bitnog zaštićenog svjedoka u predmetu zataškavanja ubistva Dženana Memića sa
njegovim svjedočenjem u tom predmetu. Prema pisanju medija, prije napada na zaštićenog svjedoka, napadači su ga pitali jesi li ti taj zaštićeni svjedok. Advokat Feragić nije mogao komentarisati ove navode jer istraga još uvijek traje. Pravosudni organi još uvijek nisu utvrdili povezanost napada na zaštićenog svjedoka sa svjedočenjem u predmetu Dženan Memić. Sva povezanost sa stvarnim likovima je slučajna.